Trebalo je sve biti riješeno unutar same stranke, ponavlja svoj stav HDSSB-u predsjednik. Kaže kako je sa svoje strane učinio sve da sačuva jedinstvo HDSSB-a te da mu je savjest čista. Podsjeća na kaotična situacija u protekla dva tjedna u kojoj je, kako kaže, jedna određena skupina vođena Dinkom Burićem djelovala tajno i iza leđa stranačkoga čelništva. Pozvani su na đakovački sastanak, ali se nisu odazvali pozivu, čime su, kaže Vulin, samo pokazali kakve su im namjere. Nadam se i vjerujem sada je i svim našim članovima kristalno jasno kome je zapravo stalo do stranke i koji je njihov cilj. A siguran sam, evo to i potvrđuju svim svojim postupcima, da im dobrobit stranke nije cilj, već imaju očito nekakav plan B, imaju druge ciljeve i kažem, to mi je žao. No bilo kako bilo, ovo je poglavlje za HDSSB ovog predsjednika završena stvar. Bio je to, ponavlja, neuspjeli pokušaj puča koji je iza HDSSB-a. Priznaje da rezultat na parlamentarnim izborima za HDSSB nije bio dobar, a zašto je do ovoga došlo na ovaj način, treba, kaže, pitati Dinka Burića i Vladimira Šišljagića. Jer mi dalje nije jasno, odnosno jasno mi je jedino da nisu htjeli dobro stranci, jer dovoljno i gospodin Dinko Burić i gospodin Vladimir Šišljagić imaju političkog iskustva da znaju da u takvom sukobu, u jednom bratoubilačkom ratu nema pobjednika. Dakle, jedni mogu izići kao jača strana, ali nitko tu od nas, dakle, za svi članovi stranke nitko nije pobjednik, nitko tu bitku ne može dobiti. Stoga mi je izuzetno žao što je nastala jedna velika šteta, ali evo, učinit ću sve da se stranka konsolidira i siguran sam da ovo nije kraj stranke, dakle da stranka neće nestati iz političke scene, jer jedna snažna regionalna opcija u Slavoniji i Baranji je potrebna. A na upite o aktualnostima u zemlji, prije svega vezano za uhićenja branitelja u Orašju, HDSSB-u predsjednik smatra kako je reakcija hrvatskog državnog vrha morala biti jača. Što se tiče najavljene porezne reforme, gledano iz perspektive lokalne i regionalne samouprave, kaže kako je riječ o još jednoj od reformi koja smanjuje prihode, što za gradove i općine nije dobro, jer im smanjuje prostor za razvoj i stvara još veću ovisnost o centralnoj blagajni. S druge strane, Vulin pozdravlja ukidanje nameta građanima, ali se, kaže, to možda moglo napraviti i drugačije, da i najsiromašnije skupine to osjete, jer upravo je njima povećanje plaća najpotrebnije.